A nastavljamo mi dalje sa našim pričama u okviru jutarnjeg programa. Evo, našalih se i rekoh malo čas da ćemo pričati o cijenama. To su one muke koje nas more ovih dana i mogu da nam nametnu i strahove zbog neizvjesne budućnosti, ali i naravno egzistencije. Cijene divljaju ne samo kod nas, već i svuda u svijetu. Pojedine cijene prehrambenih proizvoda rasle su čak do 60%. Moraju se doneti što brže mjere jer inflacija ne miruje, kažem, između ostalog i srpski član predsjedništva BiH Milorad Dodik već je predložio, a poslanici SNSD-a u predstavničkom domu parlamentarne skupštine predali u proceduru prijedlog zakona o uvođenju niže stope PDV-a od 10% za osnovne životne namirnice i lijekove. Gledamo priču pa komentarišemo u studiju. Koliko je udar inflacije snažan, najbolje pokazuju informacije da su pojedine osnovne životne namirnice, kao na primjer brašno, ulje, šećer, kafa, u posljednjih dva mjeseca poskupili čak dva puta. Ako poredimo cijene u decembru prošle godine i februaru ove, možemo vidjeti da je kilogram šećera iznosio 1,40 €, dok sad za kilogram morate izdvojiti 1,60 €. Cijena kilograma soli sa 85 feninga skočila je na 95, kafa sa 7,90 € na 8,70 €, riža sa 2,10 € na 2,29 €, ulje sa 3,44 € na 3,60 €, brašno sa 1,10 € na 1,20 €, deterđent za veš sa 5,29 € na 5,49 €. Cijena kilograma krompira ranije varirala između 1 i 1,5 €, a sada iznosi 2 €. Cijene mesa u posljednje vrijeme znatno su rasle. Za kilogram svinjskog pečenja morate izdvojiti 20 €. Konstantni rast cijena najviše na svojoj koži osjete građani Srpske. Kažu da njihova primanja ne mogu pokriti ni pola troškova za samo osnovne životne namirnice. Male penzije, male plate, penzije pogotovo, plate male, to ne vidim tu neke realnosti. To je baš pretjeralo sve mjere i granice. Ne znam šta više da vam kažem. Kako ima primanja, tako može i pokrit se. Mi mlađi, stariji ljudi to znamo i da možda da ide rasporedimo, ali šta možemo kad takav je život? Ma ne može, pogotovo ako si još na bolovanju kao ja, pa dva mjeseca čekaš platu. To nema šanse. A šta mislite o ovim cijenama rastu konstantno? Previše su porasle. Trebalo da se smanji PDV na ove osnovne namirnice, ne na cigare i alkohol naravno, nego ovo što baš narod treba. Sindikalna potrošačka korpa za decembar prošle godine prvi put dostigla je iznos od 2.032 €. Ako uzmemo podatke da je prosječna plata u Srpskoj za isti mjesec iznosila 1.038 €, građani mogu pokriti oko 51% osnovnih životnih potreba. Govorimo o strukturi sindikalne potrošačke korpe, upravo ono što jeste osnovne potrebe jedne četvoročlane porodice na mjesečnom nivou, počevši od prehrane, prehrambenih proizvoda, stanovanja, komunale i drugih režijskih troškova, ono što podrazumijeva osnovno tekuće održavanje domaćinstva. Kad govorimo o prijevozne, podrazumijeva se da ta porodica ima svoj vlastiti automobil i troškovi koji su vezani za to, nego se uzimaju mjesečne, odnosno javni prijevoz u smislu mjesečnih gradskih, prigradskih i međugradskih karata. Računa se prosjek. Kod obrazovanja i kulture podrazumijeva se ona neka osnova da se kupi dnevna štampa, da se ode bar jednom u toku mjeseca u kino ili u pozorište. Također tu se podrazumijeva i ono što treba osnovcima i srednjoškolcima, one knjige što kupujemo u mjesecu augustu predškolskog godinu, pa se to rastvori na tih 12 mjeseci i sl. Iz udruženja poslodavaca nisu mogli reći da li će zbog inflacije doći do povećanja plata, ali kažu da su u posljednje dvije godine plate povećane za 20%. Znači, iduće godine u Republici Srpskoj, ne u Republici Srpskoj, u čitavom svijetu će doći do krize, jer će gubitak kupovne moći građana dovesti do smanjenja proizvodnje. Smanjenje proizvodnje dolazi do smanjenja broja radnih mjesta i onda smo opet u krize. Prema podacima Saveza sindikata, cijene pojedinih prehrambenih proizvoda kao što je ulje i masnoća rasle su do 60%, meso i mesne prerađevine od 7 do 30%, mlijeko i mliječni proizvodi do 10%. Da bi se zaštitili građani, mora se hitno reagovati, kaže srpski član predsjedništva BiH Milorad Dodik. SNSD je već u parlamentarnu proceduru predstavničkog doma uputio prijedlog zakona o nižoj stopi PDV-a od 10% za lijekove i osnovne životne namirnice.